Nenamjenski kredit nužno je zlo, kada ga se isplati ipak uzeti, odgovore potražila Ana Mlinarić. Uređenje stana, kupovina automobila ili pak pokrivanje dugova različiti su razlozi zbog koji građani uzimaju nenamjenske kredite. Koje su prednosti, a koje opasnosti takvog načina zaduživanja? Razgovaram sa Anom Nježić, financijskom savjetnicom. Dobar dan, dobrodošli na RTL. Recimo da se trebam zadužiti. U kojoj situaciji otići u banku po nenamjenski kredit? Pa u principu u nekakvim slučajevima koji su vanredni. Znači, bilo kakvo redovno financiranje ne bi trebalo ići iz tog gotovinskog kredita. Što onda sa, recimo, kupovinom automobila, uređenjem stana nakon kupovine? Što se tiče uređenja stana, banke imaju kredite za adaptaciju stambenog prostora koje imaju manju kamatnu stopu nego nenamjenski krediti. Međutim, šta je? Nenamjenski krediti su puno pristupačniji, lakše se dobivaju, potrebno je manje dokumentacije, a banke ne traže račune na koje su se za troškove adaptacije stana i u tom smislu ljudi se odlučuju radije za nenamjenske te kredite. Kako odlučiti? Iscrpiti karticu do kraja, do onog krajnjeg limita ili uzeti nenamjenski kredit? Ja bih savjetovala radije nenamjenski kredit koji ipak morate otplaćivati svaki mjesec, nekakvu ratu, bez obzira što si možete dogovoriti i duži rok otplate, kartica je nužno zlo. Znači, kartica je, otplaćivat ćete kamate i naknade na kreditnu karticu, a pitanje je kad će vas kartičarska kuća natjerati da počnete otplaćivati dug. Ok, da sumiramo, znači nenamjenski kredit samo u izvanrednim situacijama, da, ali opet bolje nego koristiti karticu. Apsolutno, evo, točno tako. Gdje se ljudi često poskliznu kada dižu nenamjenske kredite? Izabiru predugačak rok otplate, jer misle bolje mi imati sad manju ratu, pa ću nekako to riješiti kasnije. Zatim misle da je lako je dostupno, jednostavno je, nekako ću to riješiti u budućnosti. U stvari, poskliznu se zbog toga što ih dižu za nekakve potrebe koje su svakodnevne, za želje, skijanja, mora, brendiranu kupovinu, dakle, za nekakve stvari koje nisu neophodne za život i onda ulaze u probleme. Ako baš ga moramo uzeti, onda je koji savjet? Kraći rok otplate? Tako je, što kraći rok otplate i da imate već predviđeno od kud ćete ga vratiti. Koliko je teško minus pretvoriti u plus? Pa mislim da je vrlo teško, kao da je to jednako pitanje kao da li, koliko je teško skinuti kile. Evo, po nekim istraživanjima koje sam ja baš čitala, ljudi se u stvari uvijek ponašaju jednako. Oni koji su uvijek u plusu bez obzira koliko zarađuju. Dio obitelji koji živi stalno na nuli, živi na nuli kad im se porastu prihodi, bez obzira ko živi u minusu, živi stalno u minusu. Dakle, bez obzira koliki su prihodi i kako se, i ako rastu i dalje ljudi, znači ako porastu prihodi, oni će dalje potrošiti, drže se na nuli ili u minusu. Zapravo su to navike onda? Navike, to je financijska navika. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Molim, hvala.